Poštovani gledaoci, dobro večer. Poštovani gledatelji, dobro večer. U danu Dobro večer. Počinjemo pregledom najvažnijih vijesti dana. Predsjednik Tuđman u Iloku pozna Zagrebačka slavistička škola. Predsjednik Tuđman posjetio je na... Ministar Pugelnik i njegov zamjenik Dorešić je umjetnosti. Točno u sekundu i večeras počinje dnevnik. Četvrta medalja za Hrvatsku. Hrvatskoj mogu darivati samo hrvatski državljani. Poštovani gledatelji, dobro. Sestre Bostjančko. Dobar vam večer. Hrvatske alpinistice osvojile... Dobar vam večer, svijet je uzavreo kao i hrvatska politička scena, evo glavnih vijesti. Eskalacija sukoba u Kairu, žestoko uzvraća Jovanoviću, a Hrvatska ulazi u dosad najžešću predizbornu kampanju. U Kairu je došlo do nagle eskalacije, popustio je kordon... Dobro vam večer i dobrodošli u Dnevnik. Žalbeno ročište za presude na lažnim adresama. Javna rasprava održana u Vrgorcu. Žalbenim ročištem u slučaju... Tragedija Češka počinje Međunarodni dječji festival. Dobar večer. Dobar večer, poštovani gledatelji u Trećem dnevniku. Evo što izdvajamo od današnjih događaja i tema. Predsjednica Republike i svi žu za QF-u. Srbija bijesna. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović sa...
Dobro vam večer, dobrodošli u Dnevnik Hrvatske televizije. Ostanite s nama, evo vijesti dana. Reformom sačuvati Europu žele čelnici na brt finale US Opena, prva Hrvatica u povijesti. Turska je optužila Europsku uniju za dvostruku. Od jutra kolone na graničnim prijelazima, vlada mobilizira oružane snage. Gledate Dnevnik Hrvatske televizije. S vama je večeras Vlatka Kalinić. Dobro večer u Dnevniku. 1.050.000 turista.